Dobrodošli, dragi moji! Upravo je sezona marelica, pa je bilo vrijeme da vam predstavim jedan od mojih omiljenih recepata za ovo voće, a to su lisnati jastučići. Pripremite marelice, vodu, šećer i gustin. Posni sir, šećer u prahu i vaniliju u prahu, žumanjak i gustin ili puding od vanilije. Za premazivanje žumanjak i slatko vrhnje i naravno dvije rolne lisnatog tijesta. Prvo pripremite fil od marelica, pošto je potrebno da se malkice ohladi, a zato marelice operite, izvadite koščicu i izvršite na sitne komadiće. U lonac s voćem dodajte šećer pa ih zagrijte na šporetu. Upored pomiješajte gustin i vodu. Marelice i šećer kuhajte na srednjoj vatri, kod mene je to 6. stepen od 9, otprilike 10 minuta, dok voće ne omekša. Potom ulijte mješavinu gustina i vode i kuhajte sve skupa još minut ili dva dok se ne stvori gusti puding. Puding saspite u drugu posudu kako bi se brže ohladio i prekrijte prozirnom folijom. U međuvremenu pripremite fil od sira pa pomiješajte šećer u prahu i vaniliju u prahu, gustin ili puding od vanilije, posni sir i žumanjak i sve skupa dobro promiksajte. Zatim rernu zagrijte na 200 stepeni gornji donji grijače i pripremite jedan veliki pleh od rerne koji obložite pek papirom. Lisnato tijesto tek izvadite iz frižidera kad se sve ostalo pripremili jer na sobnoj temperaturi ono se prilično brzo ugrije pa je teže sa njim raditi. Lisnato tijesto oprezno otvorite pa ga izražite tako da na kraju dobijete 8 komada iste veličine, to je pravougaonika. Tijesto kratko preklopite kako biste vidjeli gdje je sredina, pa prepolovite. Skinite prvi komad tijesta sa papira i punite sa filom od sira i od marelica. Od sira koristim otprilike jednu veliku kašiku, a od marelica dvije male. Sad uzmite drugi komad tijesta, prstima malkice razbucite kako bi bio veći od ovog donjeg i lijepo preklopite. Pritisnite prstima kako bi izašao zrak i kako bi se fil dobro zatvorio. Zatim uzmite i viljušku i rubove jastučića dobro pritisnite. Na ovaj način ih skinite sa papira i stavite u pripremljeni pleh, ali ostavite dovoljno razmaka. Ja nikad ne stavljam više od 4 jastučića na jedan pleh, znači pečem ih u dvije ture jer na ovaj način imaju više mjesta i mogu lijepo da se napušu. Osim toga, pleh prije pečenja na jedno 10 minuta stavim u frižider kako bi lisnato tijesto bilo što hladnije, ali ako vaš pleh ne može stati u frižider, ako vam je frižider mali, nije problem, možete ih odmah peći. Prije pečenja pomiješajte slatko vrhnje i žumanjak i ovom mješavinom ih premažite. Sa tankim i oštrim nožem ih na površini uražite nekoliko puta, ne previše duboko. Pecite ih na 200 stepeni, gornji donji grijač otprilike 15 do 20 minuta dok ne poprime zlatnu žutu boju. Nakon pečenja ih ostavite da se potpuno ohlade pa ih možete posuti šećerom u prahu. Kad ih prerežete, možete vidjeti da je ovo idealna kombinacija hrskavog tijesta i sočnog fila. Ovo je jednostavno predobro. Ako ih spakujete u bok sa poklopcem i držite u frižideru, ostaće svježe 2 dana i naravno hrskave.
Meni bi bilo drago ako biste me zapratili i na Instagramu jer vam tamo pokazujem kako pravim svoje videe i slike, a ujedno vam nudim recepte koje na YouTubeu nećete pronaći. Znači, ako vas to zanima, link do mog profila na Instagramu možete pronaći u opisu videa. Ako vam se ovaj video dopao, dajte mi jedan like, pretplatite se na moj kanal i pritisnite zvonce kako biste bili obaviješteni o mojim budućim videima. I na kraju, hvala vam na gledanju, pa se vidimo u sljedećem videu.